Ugodno ozračje, suvremena oprema, ljubazno osoblje i bez čekanja. Novootvorenom poliklinikom obavljanje pretraga i liječenje postaju ugodnije iskustvo. Merkur osiguranje kao kuća kćer Merkur Versicherunga, najstarijeg austrijskog zdravstvenog osiguratelja, osnovanog 1798. godine, osnivanjem poliklinike V-Life želi pružiti komplementarnu uslugu svojim programima dodatnog zdravstvenog osiguranja. Kod osmišljavanja poliklinike Merkur se vodio idejom kako briga za zdravlje mora biti na prvom mjestu, te kako se na liječnički pregled ne mora nužno odlaziti s grčem u želucu. Želja nam je da se u našim prostorima klijenti i pacijenti osjećaju ugodno, da odlazak liječniku ne bude noćna mora, nego zaista da bude kao odlazak u wellness. Na taj način smo zaokružili cjelokupnu priču od osiguranja koji nudi financijsko pokriće i preglede do određenog limita klijentima, preko poliklinike koja pruža velik spektar tih usluga i Merkur Lifestyle centra koji ima preventivnu ulogu. Usluge poliklinike V-Life mogu koristiti osiguranici Merkur osiguranja kao i svi građani koji žele brzu i pouzdanu zdravstvenu uslugu. U sklopu V-Life poliklinike, osim naravno internističkih pregleda koji će biti i u sklopu završnog mišljenja sistematskih pregleda, nudimo i specijalističke preglede, hipertenzija, znači dijagnostika i liječenje i obrada uzroka, ne samo mijenjanje terapije, znači naglasak je na to da se ljudi mogu pogledati što je uzrok njihovom povišenom tlaku, što možemo obraditi ultrazvukom, doplerom krvnih žila za bubreg i laboratorijskim pretragama. Naravno, ako postoji potreba za CT-om ili magnetom, imamo suradne ustanove s kojima onda dalje rješavamo i ta pitanja. Također dostupne su i usluge specijalista nefrologije koji pokriva bolesti bubrega, urinarnog trakta, mokraćnog mjehura, zatim ultrazvuk štitnjače te dopler krvnih žila i karotida. Zatim imamo holtere. Holter tlaka, to je sve češće sada zapravo u dijagnostici, ne samo primarne arterijske hipertenzije kao prve dijagnoze, nego ga koristimo i u praćenju reguliranosti tlaka kod bolesnika koji već liječe povišeni krvni tlak, također za dijagnostiku maskirne hipertenzije, poremećaja ritma rada srca, to su holteri EKG-a, zatim bicikl ergometar i pregled kardiologa će također biti prema potrebi uključen. Od zdravstvenih usluga posebno se ponose uslugama fizikalne terapije. Klijent prvo dolazi liječniku fizijatru koji uspostavlja dijagnozu te prema potrebi upućuje klijenta na fizikalnu terapiju. Što se tiče fizikalne terapije, u poliklinici V-Life može se obaviti kompletna fizikalna terapija od magnetoterapije, terapije strujom, ultrazvučne terapije kao i individualne i grupne vježbe. Prema procjenama liječnika, zbog epidemiološke situacije i straha od zaraze koronavirusom, ljudi rjeđe odlaze na sistematske preglede. Odgađaju posjet bolnicama, no važno je stalno se podsjećati kako su prevencija i rano otkrivanje bolesti ključ bržeg i sigurnijeg izlječenja. U poliklinici V-Life vodimo računa o svim sigurnosnim i higijenskim mjerama za naše pacijente, tako da oni brzo uz prethodnu najavu mogu doći na željeni pregled, odnosno obaviti potrebnu terapiju. Ovdje je stvarno lijepo, ugodno, znači postoje epidemiološke mjere koje se ovdje stvarno mogu ispoštivati jer se pacijenti naručuju, nema gužve, nema niti čekanja i zaista lijepa i ugodna atmosfera.